Htio bih se osvrnuti u ime Hrvatskih suverenista vezano za podizanje optužnice protiv četiri bivša ministra u vladi Andreja Plenkovića. Ovo samo potvrđuje da su vlade Andreja Plenkovića najkorumpiranije vlade u modernoj Hrvatskoj državi. Moramo imati na umu da je čak 17 ministara smijenjeno ovih 6 godina ili otišlo iz vlade, što zbog sumnje na korupciju, što zbog same korupcije. Neki su čak bili uključeni na svojim radnim mjestima. I riba uvijek smrdi od glave. Ono što je još gore, da i postojeću vladu i većinu u Hrvatskom saboru drže dva uskokova optuženika trenutno. To samo pokazuje da je korupcija uistinu najjača upravo u najvišim političkim tijelima Hrvatske države. Jesu li to one europske vrijednosti na koje se često poziva Andrej Plenković ili je ovdje ipak neka druga pravila vrijede? Još jedan put, vjerujem da će institucije dalje raditi svoj posao, ali jako bitno da svi oni, to uvijek moram naglasiti, koji budu osumnjičeni, mjesec dana odrade pritvora, vrlo brzo se brane sa slobode i uz dobre odvjetnike ti isti gotovo cijeli životni vijek provedu na slobodi ili dobiju neke minorne zatvorske kazne. Stoga ćemo i u ime Hrvatskih suverenista pokrenuti izmjene i dopune kaznenog zakona za puno drastičnije kazne zatvora za sve one koje se ogriješe prvenstveno o državnu imovinu. Još jedan put, evo, vjerujem da će i hrvatski građani napokon progledati i uvidjeti da sa ovakvom koruptivnom vladom i koruptivnom vlašću koja je već 6 godina, Hrvatska jednostavno ne može ići naprijed. Napravi se jedan korak naprijed, idemo dva koraka nazad. Ovako što se ne događa i u jednoj zapadnoevropskoj zemlji, da istovremeno se podigne optužnica protiv čak 4 ministra. Nađite mi takav jedan primjer u europskoj praksi. A Andrej Plenković kao veliki zagovornik Europske unije i europskih vrijednosti treba odgovoriti na ovo pitanje.